Danas ćemo po prvi puta započeti pisano dijeljenje dvoznamenkastog broja jednoznamenkastim. Za početak poslušajte računsku priču. Livjev tata ima vinograd koji treba okopati. Svi su dobili neki zadatak. Luka i Lina trebaju okopati 44 trsa. Podijelili su posao tako da svaki treba okopati jednako mnogo trsova. Izračunaj koliko će trsova okopati svaki od njih. Ako ste pažljivo slušali priču, onda ste čuli da postoje 44 trsa i dvoje djece. Što znači da 44 moramo podijeliti sa 2. Broj 44 je dvoznamenkasti broj i upisati ću ga u tablicu mjesnih vrijednosti. 4 desetice i 4 jedinice. 4 desetice i 4 jedinice. Dijelim brojem 2. U pisanom dijeljenju, dijeljenje započinje većom dekadskom jedinicom, a to je desetica. 4 desetice dijeljeno 2 jednako je 2 desetice. 2 desetice upisujem u stupac desetica. 2 puta 2 jednako je 4. Umnožak upisujem u stupac desetica i oduzimam ga od znamenke desetica. 4 minus 4 je 0. Nema ostatka. Ovdje sada dopisujem 4 jedinice. I 4 jedinice dijelim brojem 2. 4 dijeljeno 2 jednako 2. Jer je 2 puta 2 jednako 4. Umnožak zapisujem u stupac jedinica i oduzimam 4 minus 4 jednako je 0. Što znači da nema ostatka, odnosno 44 dijeljeno 2 jednako 22. Ovo mogu izračunati i bez tablice mjesnih vrijednosti, tako da napišem dvoznamenkasti broj 44 dijeljeno 2 jednako je. I radim isti postupak. 4 desetice dijeljeno 2 jednako je 2. 2 puta 2 jednako 4. Oduzimam. 4 minus 4 je 0 desetica. Prepisujem znamenku jedinica. 4 dijeljeno 2 jednako je 2. Opet ponavljam, množim. 2 puta 2 jednako je 4. 4 minus 4 jednako je 0. Nema ostatka i količnik je 22. Ovo dijeljenje mogu provjeriti množenjem, da budem sigurna, pa ću napisati 22 puta 2 i pisano pomnožiti ova dva broja. Rezultat mora biti 44. 2 puta 2 je 4 jedinice i 2 puta 2 4 desetice. Rezultat je 44, što znači da smo točno množili. Sada ću vam pokazati još jedan primjer bez tablice mjesnih vrijednosti. Pažljivo pogledajte.